I čo ljudi, danas se nalazim na malo čudnoj lokaciji. Ne znam kako sam ovdje došao, na brodu sam trenutno. Ispred mene je neko ostrvo, tamo je neki seljak, a upao sam u vodu. Tamo je neko ostrvo, seljak, idem tu istražiti. Možda ima nešto zanimljivo tamo. Nikad se ne zna, idemo vidjeti. Ne znam voziti ovaj čamac. Ne znam kako sam ovdje stigao, ali dobro. Idemo ovo istražiti, para kiša. Šta je ovo? Ovdje imaju neke rude, to je nebitno. Neću sad o tom, neću to gledati. Da vidimo šta ima ovdje. Da li je naseljeno ovo? Jeste. Šta je ovo? Zašto se ovdje voda nalazi? Ovo nije jasno. Zašto je ovdje voda? Ovo je neki mali brod. Ovo je još neki brod. Sličan je mom brodu, ali nešto drugačije. Idem vidjeti da li ima nekog u ovim kućama. Možda nekog ima ovdje. Pretražit ću. Nema ovdje nikog. Izgleda da nema nikoga. Možda je napuštena. Ovdje je ovo zatvoreno. Možemo otvoriti, mogu, čekaj. Dobro, otvorio sam. Šta je ovo? Nema ni ovdje nikog. Izgleda napušteno, iako sam vidio neke seljake tu. Idem vidjeti, idem istražiti malo oko. Da, evo, ovdje su seljaci, ne vidim ovdje. Ovdje je neka bašta. Dobro. Ovo je neko čudno, ali lijepo ostrvo. Vidim da ima svega. Lijepo izgleda. Šta je ovo? Ko je ovaj? Da li ćemo ubiti? Pobjeću od njega. Nikad se ne zna. Idemo vidjeti. Idemo vidjeti ima li ovdje nekoga u šumi. Možda ima neka kuća, izgleda da ima. Dobro, nisam još izašao iz sela. I ovdje nema niko, ovdje ima isto nekoliko ljudi. Šta je ovo, neki spomenik, šta? Nešto čudno izgleda. Dobro, lijepo izgleda, mislim. Idemo dalje istraživati ovo. Sigurno ima negdje nešto pravo, šta li? Evo neka građevina. Šta je ovo? Dobro, idemo provjeriti. Šta je ovo? Ima neki seljak, da vidimo šta je ovo. Juka. Šta je ovo? Kosti. Šta je ovo? Kosti, šta ti je? Ja sam Juka. Protjerali su me iz sela. Nedavno sam saznao da će ih zombije napasti. Molim te, javi to šefu sela. I ne znam gdje živi. Dobro, ja idem odmah da ih upozorim. Dobro, moram naći tu kuću šefa ovog sela. Samo ne znam gdje. Nadam se da ću je naći negdje. Nije sigurno ovdje u bašti, idemo je naći.